Martin Raguž, kandidat Hrvatske koalicije HDZ 1990. HSP BiH za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda hrvatskog naroda, susreo se u Zagrebu s predsjednikom Republike Hrvatske Ivom Josipovićem. Razgovarali su o aktualnom stanju u Bosni i Hercegovini, odnosima sa susjednom Hrvatskom te stanju u regiji. Zajednički je ocjenjeno kako je od iznimnog značaja da u sljedećem mandatu nakon oktobarskih izbora legitimno izabrani predstavnici u najznačajnijim institucijama Bosne i Hercegovine preuzmu odgovornost za nužne ustavne promjene koje će omogućiti jednakopravnost sva tri naroda i svih građana Bosne i Hercegovine te ispuniti zahtjeve za funkcionalnost i prihvatanje evropskih i NATO standarda. Obzirom na ulogu koju predsjednik Republike Hrvatske gospodin Josipović ima u smislu pozitivnih inicijativa u rješavanju otvorenih pitanja između zemalja bivše Jugoslavije, koja dobiva svakodnevno sve veću potporu, mislim da je bilo važno da razmijenimo informacije u ovom važnom vremenu za Bosnu i Hercegovinu. Ocjenjujući stanje u Bosni i Hercegovini, Raguž je istakao kako je vrijeme da ključne institucije, počevši od predsjedništva BiH, budu nositelji pozitivnih promjena, koje je nužno provesti u Bosni i Hercegovini kako bi se sva važna pitanja rješavala dijalogom, a ne konfrontacijama. Naravno, nezaobilazno pitanje je da li na ovaj način Martin Raguž, s obzirom na oktobarske izbore, očekuje i podršku hrvatskog predsjednika. Što se tiče podrške, važno je da ja imam podršku birača koja se evo reflektirala i u najnovijim istraživanjima, i to je ono što, dakle, je odgovornost mene kao kandidata da osiguram podršku onih koji će u stvari odlučivati, odlučivat će birači iz Bosne i Hercegovine. A kada već govorimo o izborima, podsjećamo na nedavno istraživanje koje je za potrebe projekta Misli BiH provela Agencija za strateško komuniciranje CMC. Rezultati su pokazali da je Željko Komšić sa 32,5% glasova birača sa područja Federacije Bosne i Hercegovine glavni kandidat za hrvatskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, dok mu je najozbiljniji protiv kandidat sa 26,38% glasova upravo Martin Raguž iz HDZ-a 1990. Sudeći prema ovoj anketi, Keti Raguž je kod glasača popularniji od kandidatkinje HDZ-a BiH Borjane Krišto skoro 4 puta više. Federalna televizija je u posjedu prosvjednog pisma Ministarstva vanjskih poslova Republike Srbije koje je upućeno našem državnom ministarstvu. U pismu stoji da je dana 19. srpnja u kasnim popodnevnim satima veleposlanik Bosne i Hercegovine u Beogradu Boris Arnaut žurno pozvan u Ministarstvo vanjskih poslova Republike Srbije ured državnog tajnika Mirka Stefanovića. Tom prilikom Stefanović je usmeno priopćio da prosvjeduje povodom izjave koju je Bosna